Glava 14. Evo ide dan gospodnji i plijen će se tvoj razdijeliti usred tebe. Jer ću skupiti sve narode na Jeruzalem u boj, i grad će se uzeti, i kuće oplijeniti, i žene osramotiti, i polovina će grada otići u ropstvo, a ostali narod neće se istrijebiti iz grada. Jer će Gospod izaći i vojevaće na narode kao što vojuje na dan kad je boj. I noge će njegove stati u taj dan na gori Maslinskoj, koja je prema Jeruzalemu s istoka, i gora će se Maslinska raspasti posrijedi na istok i na zapad. Pa će biti prodol vrlo velika, i polovina će gore ustupiti na sjever, a polovina na jug. I bježat ćete u prodol gorsku, jer će prodol gorska dopirati do Asala. I bježat ćete kao što bježaste od trusa u vrijeme Ozije cara Judina. I doći će Gospod Bog moj, i svi će sveti biti s tobom. I u taj dan neće biti vidjelo svjetlo i mračno, nego će biti jedan dan koji je poznat Gospodu, neće biti dan i noć, jer će i uveče biti svjetlost. I u taj će dan proteći iz Jeruzalema voda živa, polak istočnom moru, a polak zapadnom moru, i bit će i ljeti i zimi. I Gospod će biti car na svom zemljom. U onaj dan bit će Gospod jedan i ime njegovo jedno. I sva će se zemlja pretvoriti u ravnicu, od Gabe do Remona s juga Jeruzalemu, koji će se podignuti i naseliti na svom mjestu od vrata Benjaminovih do mjesta gdje su prva vrata, do vrata na uglu, i od kule Hananeelove do tijeska careva. I oni će nastavati u njemu i neće više biti prokletstva, i Jeruzalem će stajati bez straha. A ovo će biti zlo kojim će Gospod udariti sve narode koji bi vojevali na Jeruzalem. Tijelo će svakom posahnuti dok još stoji na nogu, i oči će svakom posahnuti u rupama svojim, i jezik će svakome posahnuti u ustima. I u to će vrijeme biti velika smetnja među njima od Gospoda, i hvataće jedan drugoga za ruku, i ruka će se jednoga podignuti na ruku drugoga. A i Juda će vojevati na Jeruzalem, i blago svih naroda u naokolo sabraće se, zlato i srebro i odijelo vrlo mnogo. I zlo, kao to zlo, snaći će konje, mazge, kamile i magarce i svu stoku koja bude u tom okolu. I kogod ostane od svih naroda koji dođu na Jeruzalem, svak će dolaziti od godine do godine da se pokloni caru Gospodu nad vojskama i da praznuje praznik sjenica. I ako koji od plemena zemaljskih ne bi došli u Jeruzalem da se poklone caru Gospodu nad vojskama, na njih neće biti dažda. I ako se pleme egipatsko ne bi podiglo i došlo, na koje ne daždi, bit će isto zlo kojim će Gospod udariti narode koji ne bi dolazili da praznuju praznik sjenica. Taki će biti grijeh Egipćanima i grijeh svim narodima koji ne bi dolazili da praznuju praznik sjenica. U taj će dan biti na zvoncima konjskim, svetinja Gospodu, i lonci će u domu Gospodnjem biti kao zdjele pred oltarom. I svi će lonci u Jeruzalemu i u Judi biti svetinja Gospodu nad vojskama, i svi koji hoće da prinesu žrtvu dolazeći, uzimat će ih i kuhati u njima. I u taj dan neće više biti Hananejca u domu Gospoda nad vojskama.